Lijep pozdrav želim. Ovdje imam nešto jagoda i sada ću pokazati kako ih ja razmnožavam. Znači, jagode koje ne puštaju vrižu, one se razmnožavaju iz sjemene. Sjeme je, evo ove, sitne kao točkice po njima, znači to je njihovo sjeme. Šta uradim, kako ostavim sjeme? Kad jagoda potpuno sazri, znači pustim je da potpuno sazri, otkinem ovaj gornji dio, unutrašnjost se može pojesti, i nožem ovako zakinem i stavim na papir da se osuši, ukoliko je jagoda zdrava. Ukoliko jagoda nije zdrava, znači normalno uzimamo zdrave jagode, ali ukoliko se javlja oboljenje na okolnim, moguće je da je sjeme zaraženo, u tom slučaju isperemo sjeme, znači na cjedaljku, da se potpuno ova pulpa i okolo meso da se ispere. I tek tada takvo sjeme se suši. Ove jagode su razmnožene iz sjemena. To se odnosi na bilo koju vrstu jagoda koja ne pušta onu vrižu, tako da, koja ne pušta mladice, tako da se može iz mladica razmnožiti. Ukoliko pušta mladice ili vrižu ili kako ko to zove, tada se tako razmnožava. A ovo je način razmnožavanja iz sjemena. Ovo je druga sorta, ovo je trajnica. Cijelu godinu cvjeta i daje plodove, dok ova nekih pola godine, znači, daje plodove. Sa ove već brano. I sad idemo dalje. E, ovo je to. Znači, jagode sam isjekla samo najgornji dio, tako da se ne ošteti sjeme. I stavim ih ovako na papir. Ja sam na papir na tu maramicu stavila da se osuši. Sada, kada je sjeme suvo, ukoliko se odmah neće sijati, odnosno saditi, savijem, zapišem koja je sorta i spakujem. Evo to, spakovano sjeme, znači, izgleda ovako. Znači, zapišem. Ovo je u pitanju šumska. A ovo je šumska i rozi cvijet. Ova dvije cvjetaju i daju plodove tokom cijele godine. A ovako ih pakujem kada ih želim čuvati cijelu godinu. Sada ću da ih sadim. I šta uradim? Znači, na dno saksije stavim pa što više hranjivih materija. Ovdje je i košena trava, i lišće, i evo i stajsko đubrivo. Tako to napunim. Do pola saksije. Zatim, obzirom da jagoda voli izuzetno kiselo tlo, ću staviti ovako. Od bora ili borove irlice ili šišarke ili nešto što će zakiseliti zemlju. Slobodno se može staviti, ne može se pretjerati jer će to vremenom da se raspada i da zakiseljuje tlo u kome će jagoda rasti. Evo, tako to izgleda. I sada ću preko toga nasuti supstrat ili kompost. I sada to stisnem. Znači, nije još do pola, nije još do puna. Puna, ostavila sam ovaj prostor koji neću stiskati, ostaće onako mekano i rahlo. Stisnem što više da se zbije, jer dole na dnu ima ono habastog materijala koji će kasnije da se raspada i da spadne. Zalijem. Ovdje obilno zalijem da se sve namoči.
i da još više spadne. I preko dodam još sloj komposta koji neću zbijati. Tu curi voda, znači da je dobro namočena. Evo i ovdje je počela. Ovdje dodajem zemlju do vrha koliko mislim da treba, s tim što ću ostaviti jedno pola santimetra prostora da prekrije sjeme. E, to bi bilo to i sad na to ide sjeme. Malo ću ga izravnati. Rasporedim sjeme. Znači ovako sa salvetom ona će se raspasti. Ostavim oznaku. Znači to je šumska, stalnorodna. To je naše sjeme koje ostavljamo. Ukoliko ovdje ima malo više sjemena, ukoliko ih bude ovaj malo više, onda se one rasade kasnije. I stavim zemlju. Ovdje mi je baš puno, to ću staviti još na jedno mjesto. Preko ide vrlo, vrlo tanak sloj zemlje, odnosno substrata. Dok nikne jagoda je jako osjetljiva, neće baš svaka niknuti. Svako sjeme, zato je bitno da je zemlja čista i zdrava. Tu ću još dodati jedan čen bijelog luka, odnosno česna, jer on će čuvati jagodu od bolesti. Isto tako uradim i drugu saksiju. S tim što se ovdje može, evo sjeme, se skida. Znači u sve saksije ću staviti ovaj bijeli luk. On je najbolji. E, to je to, gotovo. I sad treba zaliti. Ovaj put samo malo. Znači sipamo vrlo malo vode jer će zemlja povući vlagu iz donje dijela. Ukoliko se naspe malo previše vode, samo staviti još zemlje. Održavati vlagu redovno dok jagode krenu da rastu. Kad krene da raste, to će biti otprilike za nekih 20 do 30 dana, zavisno od temperature. Ona ne izgleda kao jagoda. Ona izgleda evo ovako. Znači list uopšte nije sličan listu jagode. Kasnije se on formira u list jagode. Evo je već poprima oblik. Samo da pomjerimo u kamilicu. Evo, to su znači jagode koje su tek iznikle. Tako da ne bi zbunilo da ona ne poprimi odmah oblik lista. Kad iznikne kao što je list jagode, već kasnije taj list dobije svoj oblik.
Ovo je sorta koja će odmah ove godine, znači za nekih, nakon što naraste, kad najduži period je period da sjeme proklija i da se ovako da izraste. To nekako mi najduže traje, bar meni, ili sam nestrpljiva. A ona će odmah ove godine, tamo negdje na jesen, znači ovo je početak 5. mjeseca, ona će tamo u 9., 10. dati prve plodove. Ovdje se radi o, ne znam koja je sorta, ovo je neka šumska, stalno rađa, rađa cijelu godinu, možda tamo prvi mjesec, prvi i drugi se obnavlja, tada ne rađa. A ova druga sorta isto tako stalno rađa, ona ima rozi cvijet. Evo, ovo je ta šumska. Ona već ima zametnute plodove, čak smo ih i brali. I ona će sad od 5. do nove godine stalno da rađa. A ovo je druga sorta koja stalno rađa. Rozi cvijet je ja zovem, ne znam kako se zove. I ona daje crveno roze cvjetove. Staviti ih na osunčano mjesto, znači gdje ima sunca, ne da je direktno, održavati vlagu i one će naklijati za krenuti da klijaju za nekih 20 do 30 dana. Kad narastu i počnu donositi plodove, evo i ovdje jedna mlada, i počnu donositi plodove, onda se potrebno je također redovno zalivanje i prihrana. Ja prihranu vrčim sa stajskim đubrivom, znači raztopim, razmutim stajsko đubrivo i time zalivam, ili neko biljno. Evo kako izgleda, još jedno ću pokazati. Znači mlada, evo je koja je narasla, ova je možda 2 mjeseca, a ova je moguće da je možda mjesec dana, ova mala, ova već. I kasnije to izraste ovako u plodonosnu biljku. Svaka ima svoj luk, čuvar. Eto, to bi bilo to. Nadam se da će nekom služiti i svako dobro želim.